U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Elif, Lam, Mim. Allah je, nema Boga osim njega, živi i vječni. On tebi objavljuje knjigu, pravu istinu, koja prethodne potvrđuje, a Tevrat i Inđil objavio je, još prije kao putokaz ljudima, a objavio je i ostale koje rastavljaju istinu od neistine, one koji u Allahove riječi ne vjeruju, čeka teška patnja. Allah je silan i strog. Allahu ništa nije tajna, ni na zemlji, ni na nebu. On vas oblikuje u matericama kako on hoće. Nema Boga osim njega, silnog i mudrog. On tebi objavljuje knjigu, u njoj su ajeti jasni, oni su glavnina knjige, a drugi su manje jasni. Oni, čija su srca pokvarena, željni smutnje i svog tumačenja, slijede one što su manje jasni, a tumačenje njihovo zna samo Allah. Oni koji su dobro u nauku upućeni govore, mi vjerujemo u njih, sve je od gospodara našeg, a samo razumom obdareni shvaćaju. Gospodaru naš, ne dopusti srcima našim da skrenu, kada si nam već na pravi put ukazao, i daruj nam svoju milost. Ti si, u istinu, onaj koji mnogo daruje. Gospodaru naš, ti ćeš sakupiti sve ljude na danu koji nema nikakve sumnje. Allah će zaista održati obećanje. One koji ne vjeruju, od Allahove kazne neće nimalo odbraniti ni meci njihovi, ni djeca njihova, i oni će biti gorivo za vatru. Biće im kao faraonovim ljudima i onima prije njih. Oni su dokaze naše smatrali lažnim, pa ih je Allah zbog grijehova njihovih uništio. Allah kažnjava vrlo oštro. Reci onima koji neće da vjeruju, bit ćete pobjeđeni i u džehennemu okupljeni, a on je grozno boravište. Imate pouku u dvijema vojskama koje su se sukobile, jednoj koja se borila na Allahovu putu i drugoj nevjerničkoj, kojoj se činilo da pred sobom ima dva puta više protivnika. Allah svojom pomoći čini moćnim onoga koga on hoće. To je zaista dalekovidnim pouka. Ljudima se čini da je lijepo samo ono za čim žude, žene, sinovi, gomila zlata i srebra, divni konji, stoka i usjevi. To su blagodati u životu na ovome svijetu. A najljepše mjesto povratka je u Allaha. Reci, hoćete li da vam kažem šta je bolje od toga? Oni koji se budu Allaha bojali i grijeha klonili, imat će u gospodara svoga džennetske bašče, kroz koje će rijeke teći, u njima će vječno boraviti,
i čiste žene i Allahovu naklonost, a Allah poznaje robove svoje. Oni koji budu govorili: Gospodaru naš, mi zaista vjerujemo, zato nam oprosti grijehe naše i sačuvaj nas patnje u ognju. Oni koji budu strpljivi, istino ljubivi i Allahu poslušni, i oni koji budu milostinju udjeljivali i koji se budu u posljednjim satima noći za oprost molili. Allah svjedoči da nema drugog Boga osim njega, a i meleki i učeni, i da on postupa pravedno. Nema Boga osim njega, silnog i mudrog. Allahu je prava vjera jedino, islam, a podvojili su se oni kojima je data knjiga baš onda kad im je došlo saznanje, i to iz međusobne zavisti. A sa onima koji u Allahove riječi ne budu vjerovali, Allah će se brzo obračunati. Ako se oni budu prepirali s tobom, reci: ja se samo Allahu pokoravam, a i oni koji me slijede. I reci onima kojima je data knjiga i neukima: primite islam. Ako prime islam, onda su na pravome putu. A ako odbiju, tvoje je jedino da pozivaš, a Allah dobro vidi robove svoje. Onima koji ne vjeruju u Allahove dokaze i koji su vjerovjesnike ni krive ni dužne ubijali, a ubijaju i ljude koji traže da se postupa pravedno, navijesti bolnu patnju. To su oni čija djela ne vrijede ni na ovome ni na onome svijetu, i niko im neće priteći u pomoć. Zar ne vidiš kako neki od njih, kojima je dat dio knjige, odbijaju kad budu pozvani da im sudi Allahova knjiga, a oni onako glave okreću? Zato što govore: vatra nas neće pržiti već samo nekoliko dana. A laži koje izmišljaju u vjerovanju njihovom obmanjuju ih. A šta će biti onoga dana u koji nema nikakve sumnje, kada ih sakupimo i kada svako dobije ono što je zaslužio, kada im neće biti učinjeno nažao? Reci: o Allahu, koji svu vlast imaš, ti vlast onome kome hoćeš daješ, a oduzimaš je od onoga od koga hoćeš. Ti onoga koga hoćeš uzvisuješ, a onoga koga hoćeš unizuješ. U tvojoj ruci je svako dobro. Ti u istinu sve možeš. Ti uvodiš noć u dan i uvodiš dan u noć. Ti od neživog stvaraš živo i od živog neživo. Ti opskrbljuješ koga hoćeš bez računa. Neka vjernici ne uzimaju za prijatelje nevjernike kad ima vjernika, a onoga ko to učini, Allah neće štititi. To učinite jedino da biste se od njih sačuvali. Allah vas podsjeća na sebe i Allahu se vraća sve. Reci: skrivali vi ono što je u srcima vašim ili to javno pokazivali? Allah to zna,
On zna sve što je na nebesima i što je na zemlji. Allah je svemoćan. Onoga dana kada svaki čovjek pred sobom nađe dobro djelo koje je uradio i hrđavo djelo koje je učinio, poželjet će da se između njih i njega nalazi udaljenost velika. Allah vas na sebe podsjeća i Allah je milostiv prema svojim robovima. Reci, ako Allaha volite, mene slijedite i vas će Allah voljeti i grijehe vam oprostiti. Allah prašta i samilostan je. Reci, pokoravajte se Allahu i poslaniku, a ako oni glave okrenu, pa Allah zaista ne voli nevjernike. Allah je odabrao Adema i Nuha i Ibrahimovu porodicu i Imranovu porodicu nad ostalim svijetom. Sve porod jedan od drugog. Allah sve čuje i sve zna. Kada Imranova žena reče, gospodaru moj, ovo što je u trbuhu mome, ja zavjetujem samo na službu tebi, pa primi od mene, jer ti zaista sve čuješ i znaš. Poslije ona, kada je rodi, reče, gospodaru moj, rodila sam žensko. Allah dobro zna šta je rodila, a žensko nije kao muško. Nadjela sam joj ime Merjema i ja nju i porod njezin stavljam pod tvoje okrilje od prokletog šejtana. I gospodar njezin primi je lijepo i učini da uzraste lijepo. I da se o njoj brine Zekerija. Kad god bi joj Zekerija u hram ušao, kod nje bi hranu našao. Odakle ti ovo, o Merjema? On bi upitao, a ona bi odgovorila, od Allaha, Allah onoga koga hoće, opskrbljuje bez muke. Tu Zekerija zamoli gospodara svoga. Gospodaru moj, reče, podari mi od sebe čestita potomka, jer se ti u istinu molbi odazivaš. I dok se on u hramu stojeći molio, meleki ga zovnuše. Allah ti javlja radosnu vijest, rodit će ti se Jahja, koji će u Allahovu knjigu vjerovati i koji će prvak biti, i čedan, i vjerovjesnik, potomak onih dobrih. Gospodaru moj, reče, kako ću imati sina kada me starost ophrvala, a i žena mi je nerotkinja? Eto tako, reče on, Allah čini što on hoće. Gospodaru moj, zamoli on, daj mi neki znak. Znak će biti, reče, što 3 dana s ljudima nećeš moći govoriti, osim znakovima. I često spominji gospodara svoga i hvali ga krajem dana i izjutra. I kada meleki rekoše, o Merjema, tebe je Allah odabrao i čistom stvorio i boljom od svih žena na svijetu učinio. O Merjema, budi poslušna svome gospodaru
i licem na tle padaj, i sa onima koji molitvu obavljaju, i ti obavljaj. To su nepoznate vijesti koje ti objavljujemo. Ti nisi bio među njima kada su pera svoja od trske pobacali, da bi vidjeli koji će se od njih o Merijemi brinuti. I ti nisi bio među njima kad su se prepirali. A kada meleki rekoše: O Merijema, Allah ti javlja radosnu vijest, od njega riječ, ime će mu biti Mesih, Isa, sin Merijemin. Biće viđen i na ovome i na onome svijetu, i jedan od Allahu bliskih. On će govoriti ljudima još u kolijevci, a i kao odrastao, i bit će čestit. Ona reče: Gospodaru moj, kako ću imati dijete kada me ni jedan muškarac nije dodirnuo? Eto tako, reče: Allah stvara šta on hoće. Kada nešto odluči, on samo zato rekne: Budi, i ono bude. I poučit ćemo ga pismu i mudrosti, i Tevratu, i Inđilu, i poslati kao poslanika sinovima Israilovim: Donosim vam dokaz od gospodara vašeg, napravit ću vam odilovače nešto poput ptice, i puhnut ću u nju, i bit će, voljom Allahovom, prava ptica. I iscijelit ću slijepa od rođenja i kupava, i oživljavat ću mrtve, voljom Allahovom, i kazivat ću vam šta jedete i šta u domovima svojim gomilate. To će u istinu biti dokaz za vas, ako pravi vjernici budete. I da potvrdim istinitost Tevrata, objavljenog prije mene, i da vam dopustim nešto što vam je bilo zabranjeno. I donosim vam dokaz od gospodara vašeg. Zato se Allaha bojite i mene slušajte. Allah je doista i moj i vaš gospodar, pa se njemu klanjajte. To je pravi put. A kada se Isa uvjerio da oni neće da vjeruju, uzviknuo je: Koji će biti pomagači moji na Allahovom putu? Mi, rekoše učenici, mi ćemo biti pomagači Allahove vjere. Mi u Allaha vjerujemo, a ti budi svjedok da smo mi poslušni njemu. Gospodaru naš, mi u ono što ti objavljuješ vjerujemo, i mi poslanika slijedimo, zato nas upiši među vjernike. I nevjernici počeše smišljati spletke, ali ih je Allah otklonio, jer on to umije najbolje. I kada Allah reče: O Isa, dušu ću ti uzeti i k sebi te uzdignuti, i spasit ću te od nevjernika, i učinit ću da tvoji sljedbenici budu iznad nevjernika sve do smaka svijeta. Meni ćete se poslije svi vratiti, i ja ću vam o onome o čemu se niste slagali presuditi. One koji ne budu vjerovali, na strašne muke ću staviti i na ovome i na onome svijetu, i niko im neće moći pomoći. A onima koji budu vjerovali,
i dobra djela činili, on će njima punu nagradu dati. Allah ne voli nasilnike. Ovo što ti kazujemo je su ajeti i Kur'an mudri. Isaov slučaj je u Allaha isti kao i slučaj Ademov. Od zemlje ga je stvorio, a zatim rekao, budi, i on bi. Istina je od gospodara tvoga, zato ne sumnjaj. A onima koji se s tobom budu o njemu raspravljali, pošto si već pravu istinu saznao, ti reci, hodite, pozvaćemo sinove naše i sinove vaše, i žene naše i žene vaše, a doći ćemo i mi, pa ćemo se usrdno pomoliti i Allahovo prokletstvo na one koji neistinu govore prizvati. To je zaista istinito kazivanje i nema Boga osim Allaha. Allah je doista silan i mudar. Ako oni glave okrenu, pa Allah sigurno dobro zna smutljivce. Reci, o sljedbenici knjige, dođite da se okupimo oko jedne riječi i nama i vama zajedničke, da se nikome osim Allahu ne klanjamo, da nikoga njemu ravnim ne smatramo i da jedni druge, pored Allaha, bogovima ne držimo. Pa ako oni ne pristanu, vi recite, budite svjedoci da smo mi muslimani. O sljedbenici knjige, zašto se o Ibrahimu prepirete? Pa zar Tevrat i Inđil nisu objavljeni poslije njega? Zašto ne shvatite? Vi raspravljate onome o čemu nešto i znate, a zašto raspravljate onome o čemu ništa ne znate? Allah zna, a vi ne znate. Ibrahim nije bio ni jevrej, ni kršćanin, već pravi vjernik. Vjerovao je u Boga jednoga i nije bio idolopoklonik. Ibrahimu su od ljudi najbliži oni koji su ga slijedili. Zatim ovaj vjerovjesnik i vjernici. Allah je zaštitnik vjernika. Neki sljedbenici knjige jedva bi dočekali da vas na stramputicu odvedu. Međutim, oni samo sebe odvode, a da i ne slute. O sljedbenici knjige, zašto u Allahove dokaze ne vjerujete, a da su istina, dobro znate. O sljedbenici knjige, zašto istinu neistinom zamračujete i svjesno istinu krijete? Neki sljedbenici knjige govore, pokažite da i vi vjerujete u ono što se objavljuje vjernicima, i to na početku dana, a pri kraju dana to porecite, ne bi li i oni svoju vjeru napustili. I nemojte priznati nikom, osim isto vjernicima vašim, da i nekom drugom može biti dato nešto slično onome što je vama dato, ili da će vas oni pred gospodarom vašim pobijediti. Reci, pravo uputstvo je jedino Allahovo uputstvo. Reci, blagodat je samo u Allahovoj ruci, on je daruje kome hoće. Allah je neizmjerno dobar i zna sve. On svojom milošću naročito daruje onoga koga hoće. Allahova blagodat je velika. Ima sljedbenika knjige koji će ti vratiti ako im povjeriš tovar blaga, a ima i onih koji ti neće vratiti
ako im povjeriš samo jedan dinar, ako ga ne budeš stalno pratio. Tako je, jer oni govore, nama nije grijeh što učinimo neukima. I o Allahu svjesno govore laži. A jest, samo onoga ko obavezu svoju ispuni i grijeha se kloni, Allah voli. Oni koji obavezu svoju prema Allahu i zakletve svoje zamjenjuju nečim što malo vrijedi, na onome svijetu nikakva dobra neće imati. Allah ih neće ni osloviti, niti će na njih, na sudnjem danu, pažnju obratiti, niti će ih očistiti. Njih bolna patnja čeka. Neki od njih uvijaju jezike svoje čitajući knjigu, da biste vi pomislili da je to iz knjige, a to nije iz knjige, i govore, to je od Allaha, a to nije od Allaha, i o Allahu svjesno govore laži. Nezamislivo je da čovjek, kome Allah da knjigu i znanje i vjerovjesništvo, poslije rekne ljudima, klanjajte se meni, a ne Allahu, nego budite Božiji ljudi, jer vi knjigu znate i nju proučavate. On vam neće narediti da meleke i vjerovjesnike bogovima smatrate. Zar da vam naredi da budete nevjernici nakon što ste postali muslimani? Allah je od svakog vjerovjesnika kome je knjigu objavio i znanje dao, obavezu uzeo. Kad vam poslije dođe poslanik koji će potvrditi da je istina ono što imate, hoćete li mu sigurno povjerovati i sigurno ga pomagati? Da li pristajete i prihvatate da se na to meni obavežete? Oni su odgovorili, pristajemo. Budite onda svjedoci, rekao bi on, a i ja ću s vama svjedočiti. A oni koji poslije toga glave okrenu, oni su doista nevjernici. Zar pored Allahove žele drugu vjeru, a njemu se, htjeli ili ne htjeli, pokoravaju i oni na nebesima i oni na zemlji, i njemu će se vratiti. Reci, mi vjerujemo u Allaha i u ono što se objavljuje nama, i u ono što je objavljeno Ibrahimu, i Ismailu, i Ishaku, i Jakubu, i unucima, i u ono što je dato Musau, i Isau, i vjerovjesnicima od gospodara njihova. Mi nikakvu razliku među njima ne pravimo i mi se samo njemu klanjamo. A onaj koji želi neku drugu vjeru osim Islama, neće mu biti primljena i on će na onome svijetu nastradati. Allah neće ukazati na pravi put onim ljudima koji su postali nevjernici, nakon što su bili vjernici i tvrdili da je poslanik istina, a pruženi su im jasni dokazi. Neće Allah ukazati na pravi put narodu koji sam sebi nepravdu čini. Kazna im je prokletstvo od Allaha i meleka i svih ljudi nad svima njima. Vječno će pod njim ostati i patnja im se neće olakšati, niti će im se vremena dati. Ali onima koji se poslije toga pokaju i poprave, njima će Allah oprostiti i samilostan biti. Onima koji postanu nevjernici, a bili su vjernici, i koji postanu još veći nevjernici, kajanje im se doista neće primiti, i oni su zbilja zalutali. Ni od jednog nevjernika koji umre kao nevjernik, doista se neće primiti kao otkup ni sve blago ovoga svijeta. Njih čeka patnja bolna i njima niko neće moći pomoći. Nećete zaslužiti nagradu sve dok ne udijelite dio od onoga što vam je najdraže,
a bilo šta vi udijelili, Allah će sigurno za to znati. Svaka hrana je bila dozvoljena sinovima Israilovim, osim one koju je Israil sam sebi zabranio, prije nego što je Tevrat objavljen bio. Reci, donesite Tevrat, pa ga čitajte, ako istinu govorite. A oni koji poslije toga iznose laži o Allahu, oni su doista nasilnici. Reci, Allah govori istinu, zato slijedite vjeru Ibrahimovu, pravog vjernika, koji nije bio od onih koji Allahu druge smatraju ravnim. Prvi hram, sagrađen za ljude, jeste onaj u Mekki, blagoslovljen je on i putokaz svjetovima. U njemu su znamenja očevidna, mjesto na kojem je stajao Ibrahim. I onaj ko uđe u unj, treba biti siguran. Hodočastiti hram dužan je, Allaha radi, svaki onaj koji je u mogućnosti, a onaj koji neće da vjeruje, pa zaista Allah nije ovisan ni o kome. Reci, o sljedbenici knjige, zašto u Allahove dokaze ne vjerujete, kada je Allah svjedok svega što radite? Reci, o sljedbenici knjige, zašto onoga koji vjeruje od Allahove vjere odvraćate, nastojeći da je krivom prikažete, a znate da je istina? Allah motri na ono što radite. O vjernici, ako se budete pokoravali nekim od onih kojima je data knjiga, oni će vas, nakon što ste prihvatili pravu vjeru, ponovo vratiti u nevjernike. A kako možete nevjernici postati, kada vam se kazuju Allahovi ajeti i kada je među vama njegov poslanik? Ako je čvrsto uz Allaha, taj je već upućen na pravi put. O vjernici, bojite se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte i sjetite se Allahove milosti prema vama kada ste bili jedni drugima neprijatelji, pa je On složio srca vaša i vi ste postali milošću njegovom prijatelji. I bili ste na ivici vatrene jame, pa vas je On nje spasio. Tako vam Allah objašnjava svoje dokaze, da biste na pravom putu istrajali. I neka među vama bude onih koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. I ne budite kao oni koji su se razjedinili i u mišljenju podvojili, kada su im već jasni dokazi došli. Njih čeka patnja velika. Na dan kada će neka lica pobijeljeti, a neka pocrnjeti. Onima u kojih lica budu crna, reći će se, zašto ste, pošto ste vjernici bili, nevjernici postali? Pa iskusite patnju, zato što niste vjerovali. A onih, u kojih lica budu bijela, bit će u Allahovoj milosti, u njoj će vječno ostati. To su, eto, Allahovi dokazi. Mi ih tebi istinito kazujemo. Allah ne želi da ikome nepravdu učini. Allahovo je sve što je na nebesima i na zemlji, i Allahu se sve vraća. Vi ste narod najbolji od svih koji se ikada pojavio. Tražite da se čine dobra djela, a od nevaljalih odvraćajte i u Allaha vjerujte. A kad bi sljedbenici knjige ispravno vjerovali,
bilo bi bolje za njih. Ima ih i pravih vjernika, ali većinom su nevjernici. Oni vam ne mogu nauditi, mogu vas samo vrijeđati. Ako vas napadnu, dat će se u bijeg i poslije im pomoći neće biti. Ma gdje se našli, bit će poniženi, ako se ne stave pod Allahovu zaštitu i zaštitu muslimana, i zaslužit će Allahovu srdžbu i snaći će ih bijeda. Zato što u Allahove dokaze ne vjeruju i što su ni krive ni dužne vjerovjesnike ubijali, i zato što protiv Boga ustaju i što u zlu svaku mjeru prekoračuju. Ali nisu svi oni isti. Ima ispravnih sljedbenika knjige koji po svu noć Allahove ajete čitaju i mole se. Oni u Allaha i u onaj svijet vjeruju i traže da se čine dobra djela, a od nevaljalih odvraćaju i jedva čekaju da učine dobročinstvo. Oni su čestiti. Bilo kakvo dobro da urade, bit će za nj nagrađeni. Allah dobro zna one koji se njega boje. One koji ne vjeruju, neće odbraniti od Allaha ni bogatstva njihova, ni djeca njihova. Oni će stanovnici džehennema biti i u njemu će vječno ostati. Ono što u životu na ovome svijetu udijele, slično je usjevu onih koji su se prema sebi ogriješili, koji vjetar pun leda pogodi i uništi ga. Ne čini njima Allah nepravdu, oni je sami sebi čine. O vjernici, za prisne prijatelje uzimajte samo svoje, ostali vam samo propast žele. Jedva čekaju da muka dopadnete, mržnja izbija iz njihovih usta, a još je gore ono što kriju njihova prsa. Mi vam iznosimo dokaze, ako pameti imate. Vi njih volite, a oni vas ne vole, a vi vjerujete u sve knjige. Kad vas sretnu, govore, vjerujemo, a čim se nađu na samo, od srdžbe prema vama grizu vrhove prstiju svojih, reci, umrite od muke. Allahu su zaista dobro poznate misli svačije. Ako kakvo dobro dočekate, to ih ozlojedi, a zadesi li vas kakva nevolja, obraduju joj se. I ako budete trpjeli i ono što vam se zabranjuje izbjegavali, njihovo lukavstvo vam neće nimalo nauditi. Allah zaista dobro zna ono što oni rade. A kada si ti poranio i čeljad svoju ostavio da vjernicima odrediš mjesta pred borbu, Allah sve čuje i zna. Kada dva krila vaša zamalo nisu uzmakla, Allah ih je sačuvao. Neka se zato vjernici samo u Allaha pouzdaju. Allah vas je pomogao i na Bedru, kada ste bili malobrojni. Zato se bojite Allaha, da biste bili zahvalni. Kad si ti rekao vjernicima, zar vam neće biti dovoljno da vam gospodar vaš 3000 meleka u pomoć pošalje? Hoće, ako budete izdržljivi i poslušni, i ako vas oni napadnu odmah, gospodar vaš će vam poslati u pomoć 5000 meleka, sve obilježenih. To je Allah učinio da vas obraduje i da time pouzdanje u srca vaša ulije, a pobjeda dolazi samo od Allaha, silnoga i mudroga. Da jednu skupinu nevjernika uništi ili da ih osramoti, te da se vrate razočarani. Od tebe ne zavisi da li će on pokajanje njihovo primiti ili će ih na muke staviti, jer oni su zaista nasilnici.
Allahovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. On oprašta onome kome hoće, a na muke stavlja onoga koga hoće. Allah prašta i samilostan je. O vjernici, bezdušni zelenaši ne budite i Allaha se bojte, jer ćete tako postići ono što želite. I čuvajte se batre za nevjernike pripremljene. I pokoravajte se Allahu i poslaniku, da bi vam bila milost ukazana. I nastojte zaslužiti oprost gospodara svoga i džennet prostran kao nebesa i zemlja, pripremljen za one koji se Allaha boje. Za one koji, i kad su u obilju, i kad su u oskudici, udjeljuju, koji srdžbu savlađuju i ljudima praštaju. Allah voli one koji dobra djela čine. I za one koji se, kada grijeh počine, ili kad se prema sebi ogriješe, Allaha sjete i oprost za grijehe svoje zamole. A ko će oprostiti grijehe, ako ne Allah, i koji svjesno u grijehu ne ustraju? Njih čeka nagrada, oprost od gospodara njihova i džennetske bašče, kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno ostati. A divne li nagrade za one koji budu tako postupili? Prije vas su mnogi narodi bili i nestali, zato putujte po svijetu i posmatrajte kako su završili oni koji su poslanike u laž gonili. To je objašnjenje svima ljudima i putokaz i pouka onima koji se Allaha boje. I ne gubite hrabrost i ne žalostite se, vi ćete pobijediti ako budete pravi vjernici. Ako vi dopadate rana i drugi rana dopadaju, a u ovim danima mi dajemo pobjedu sad jednima, a sad drugima, da bi Allah ukazao na one koji vjeruju i odabrao neke od vas kao šehide, Allah ne voli nevjernike. I da bi vjernike očistio, a nevjernike uništio. Zar mislite da ćete ući u džennet, a da Allah ne ukaže na one od vas koji se bore i na one koji su izdržljivi? A vi ste smrt priželjkivali prije nego što ste se s njom suočili, pa ste je eto očima svojim vidjeli. Muhammed je samo poslanik, a i prije njega je bilo poslanika. Ako bi on umro ili ubijen bio, zar biste se stopama svojim vratili? Onaj ko se stopama svojim vrati, neće Allahu nimalo nauditi. Allah će zahvalne sigurno nagraditi. Sve što je živo, umire Allahovom voljom u času suđenom. Daćemo onom koji želi nagradu na ovome svijetu, a daćemo i onome koji želi nagradu na onome svijetu, i sigurno ćemo zahvalne nagraditi. A koliko je bilo vjerovjesnika, uz koje su se mnogi iskreni vjernici borili, pa nisu klonuli zbog nevolja koje su ih na Allahovom putu snalazile, i nisu posustajali, niti su se predavali. Allah izdržljive voli. I samo su govorili: Gospodaru naš, oprosti nam krivice naše i neumjerenost našu u postupcima našim, i učvrsti korake naše i pomozi nam protiv naroda koji ne vjeruje. I Allah im je dao nagradu na ovome svijetu, a na onom svijetu da će im nagradu veću nego što su zaslužili.
Allah voli one koji dobra djela čine. O vjernici, ako se budete pokoravali onima koji ne vjeruju, vratit će vas stopama vašim i bit ćete izgubljeni. Samo je Allah zaštitnik vaš i On je najbolji pomagač. Mi ćemo uliti strah u srca onih koji neće da vjeruju, zato što druge Allahu ravnim smatraju, o kojima On nije objavio ništa. Džehennem će njihovo boravište postati, a grozno će prebivalište nevjernika biti. Allah je ispunio obećanje svoje, kada ste neprijatelje voljom njegovom nemilice ubijali. Ali kada ste duhom klonuli i o svom položaju se raspravljati počeli, kada niste poslušali, a On vam je već bio ukazao na ono što vam je drago, jedni od vas su željeli ovaj svijet, a drugi onaj svijet, onda je On, da bi vas iskušao, učinio da uzmaknete ispred njih. I On vam je već oprostio, jer je Allah neizmjerno dobar prema vjernicima. Kada ste ono uzmicali, ne obazirući se ni na koga, dok vas je poslanik zvao iza vaših leđa, Allah vas je kaznio brigom na brigu, da ne biste tugovali za onim što vam je izmaklo i nije vas zadesilo. Allah dobro zna ono što radite. Zatim vam je, poslije nevolje, spokojstvo ulio. San je neke od vas uhvatio, a drugi su se brinuli samo o sebi, misleći o Allahu ono što nije istina, kao što pagani misle govoreći, gdje je pobjeda koja nam je obećana? Reci, o svemu odlučuje samo Allah. Oni u sebi kriju ono što tebi ne pokazuju. Da smo za bilo šta pitali, govore oni, ne bismo ovdje izginuli. Reci, i da ste u kućama svojim bili, opet bi oni kojima je suđeno da poginu, na mjesta pogibije svoje izašli, da bi Allah ispitao ono što je u vašim grudima i da bi istražio ono što je u vašim srcima. Allah zna svačije misli. One među vama koji su uzmakli na dan, kad su se dvije vojske sukobile, uistinu je šeitan naveo da posrnu zbog onoga što su prije počinili. Allah im je već oprostio, jer Allah prašta i blag je. O vjernici, ne budite kao nevjernici koji govore o braći svojoj kada odu na daleke pute ili kada boj biju, da su s nama ostali ne bi umrli i ne bi poginuli. Da Allah učini to jednom u srcima njihovim. I život i smrt, Allahovo su djelo. On dobro vidi ono što radite. A ako vi na Allahovom putu poginete ili umrete, oprost i milost Allahova su zaista bolji od onoga što oni gomilaju. Bilo da umrete ili poginete, sigurno ćete se pred Allahom iskupiti. Samo Allahovom milošću ti si blag prema njima, a da si osoran i grub, razbjegli bi se iz tvoje blizine. Zato im praštaj i moli da im bude oprošteno i dogovaraj se s njima. A kada se odlučiš, onda se pouzdaj u Allaha, jer Allah zaista voli one koji se uzdaju u njega. Ako vas Allah pomogne, niko vas neće moći pobijediti. A ako vas ostavi bez podrške, ko je taj ko vam, osim njega, može pomoći? I samo u Allaha neka se pouzdaju vjernici. Nezamislivo je da vjerovjesnik šta utaji, a onaj ko nešto utaji, donijeće na sudnji dan to što je utajio.
i tada će se svakome u potpunosti dati ono što je zaslužio. Nikome se nepravda neće učiniti. Zar se onaj koji je Allahovu naklonost zaslužio može porediti s onim koji je Allahovu srdžbu navukao i čije će prebivalište biti džehennem, a užasno je to boravište. Oni su Allaha po stepenima, Allah dobro vidi ono što oni rade. Allah je vjernike milošću svojom obasuo, kad im je jednog između njih kao poslanika poslao, da im riječi njegove kazuje, da ih očisti i da ih knjizi i mudrosti nauči, jer su prije bili u očitoj zabludi. Zar, kad vas je snašla nevolja, koju ste vi njima dvostruko nanijeli, možete reći, otkud sad ovo? Reci, to je od vas samih. Allah zaista sve može. Ono što vas je zadesilo onoga dana, kada su se sukobile dvije vojske, bilo je Allahovom voljom, da bi otkrio ko su pravi vjernici i da bi otkrio ko su licemjeri, oni koji su, kad im je rečeno, dođite, borite se na Allahovom putu ili se branite, odgovorili, da znamo da će pravog boja biti, sigurno bismo vas slijedili. Toga dana bili su bliže nevjerovanju nego vjerovanju, jer su ustima svojim govorili ono što nije bilo u srcima njihovim. Allah dobro zna ono što oni kriju. Onima koji se nisu borili, a o braći svojoj govorili, da su nas poslušali, ne bi izginuli. Reci, pa vi smrt izbjegnite, ako istinu govorite. Nikako ne smatraj mrtvima one koji su na Allahovu putu izginuli. Ne, oni su živi i u obilju su kod gospodara svoga. Radosni zbog onoga što im je Allah od dobrote svoje dao i veseli zbog onih kojim se još nisu pridružili, za koje nikakva straha neće biti i koji ni za čim neće tugovati. Radovat će se Allahovoj nagradi i milosti i tome što Allah neće dopustiti da propadne nagrada onima koji su bili vjernici. One koji su se Allahu i poslaniku i nakon zadobijenih rana odazvali, one između njih koji su dobro činili i bogobojazni bili, čeka velika nagrada. One kojima je, kada su im ljudi rekli, neprijatelji se okupljaju zbog vas, trebate ih se pričuvati, to učvrstilo vjerovanje, pa su rekli, dovoljan je nama Allah i divan je On gospodar. I oni su se povratili, obasuti Allahovim blagodatima i obiljem, nikakvo ih zlo nije zadesilo i postigli su da Allah bude njima zadovoljan. Allah je neizmjerno dobar. To vas je samo šejtan plašio pristalicama svojim i ne bojite ih se, a bojte se mene, ako ste vjernici. Neka te ne žaloste oni koji srljaju u nevjerstvo, oni nimalo neće Allahu nauditi. Allah ne želi da im da bilo kakvu nagradu na onome svijetu i njih čeka patnja velika. Oni koji su umjesto prave vjere nevjerovanje prihvatili, neće Allahu nimalo nauditi. Njih čeka patnja velika. Neka nikako ne misle nevjernici da je dobro za njih to što im dajemo dug život. Mi im ga dajemo samo zato da što više ogreznu u grijehu
njih čeka sramna patnja. Allah neće vjernike s licemjerima izmiješane ostaviti, već će loše od dobrih odvojiti. Allah vama neće ono što je skriveno otkriti, već on zato odabere onoga koga hoće od poslanika svojih. Zato vjerujte u Allaha i poslanike njegove. Iako budete vjerovali i Allaha se bojali, čeka vas nagrada velika. Neka oni koji škrtare u onome što im Allah iz obilja svoga daje, nikako ne misle da je to dobro za njih. Ne, to je zlo za njih. Na sudnjem danu bit će im o vratu obješeno ono čime su škrtarili. Allah će nebesa i zemlju naslijediti. Allah dobro zna ono što radite. Allah je čuo riječi onih koji su rekli: Allah je siromašan, a mi smo bogati. Naredit ćemo mi da se pribilježi ono što su oni rekli, kao i što su ni krive ni dužne vjerovjesnike ubijali, i reći ćemo: iskusite patnju u ognju. Zbog dijela ruku vaših, Allah nije nepravedan prema robovima svojim. Jevrejima koji govore: Bog nam je naredio da ne vjerujemo ni jednom poslaniku prije nego što prinese žrtvu koju će vatra progutati, reci: i prije mene su vam poslanici jasne dokaze donosili, a i taj o kome govorite, pa zašto ste ih, ako istinu govorite, ubijali? Ako i tebe budu lašcem smatrali, pa i prije tebe su smatrani lašcima poslanici koji su jasne dokaze i listove i knjigu svjetilju donosili. Svako živo biće će smrt okusiti i samo na sudnjem danu dobit ćete u potpunosti plaće vaše. I ko bude od vatre udaljen i u džennet uveden, taj je postigao šta je želio. A život na ovome svijetu je samo varljivo naslađivanje. Vi ćete sigurno biti iskušavani u imecima vašim i životima vašim. I slušat ćete doista mnoge uvrede od onih kojima je data knjiga prije vas, a i od mnogobožaca. Iako budete izdržali i Allaha se bojali, pa tako trebaju postupiti oni koji su jakom voljom obdareni. A kada je Allah uzeo obavezu od onih kojima je knjiga data da će je sigurno ljudima objašnjavati, da neće iz nje ništa kriti, oni su je poslije za leđa svoja bacili i nečim što malo vrijedi zamijenili. A kako je ružno to što su u zamjenu dobili. Ne misli nikako da će oni koji je veseli ono što rade i kojima je drago da budu pohvaljeni i za ono što nisu učinili, nikako ne misli da će se kazne spasiti. Njih čeka teška patnja. Samo Allahu pripada vlast na nebesima i na zemlji. I jedino je Allah kadar sve. U stvaranju nebesa i zemlje i u izmjeni noći i dana su zaista znamenja za razumom obdarene. Za one koje istojeći i sjedeći i ležeći Allaha spominju i o stvaranju nebesa i zemlje razmišljaju: Gospodaru naš, ti nisi ovo uzalud stvorio. Hvaljen ti budi i sačuvaj nas patnje u vatri. Gospodaru naš,
onoga koga ti budeš u vatru ubacio, ti si već osramotio, a nevjernicima neće niko u pomoć priteći. Gospodaru naš, mi smo čuli glasnika koji poziva u vjeru, vjerujte u gospodara vašeg, i mi smo mu se odazvali. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe naše i pređi preko hrđavih postupaka naših i učini da poslije smrti budemo s onima dobrima. Gospodaru naš, podaj nam ono što si nam obećao po poslanicima svojim i na sudnjem danu nas ne osramoti. Ti ćeš doista svoje obećanje ispuniti. O vjernici, budite strpljivi i izdržljivi. Na granicama bdijte i Allaha se bojte, da biste postigli ono što želite. I gospodar njihovim se odazva. Ni jednom trudbeniku između vas trud njegov neću poništiti, ni muškarcu, ni ženi. Vi ste jedni od drugih. Onima koji se isele i koji budu iz zavičaja svoga prognani, i koji budu na putu mome mučeni, i koji se budu borili i poginuli, sigurno ću preko hrđavih tijela njihovih preći, i sigurno ću ih u džennetske bašče, kroz koje će rijeke teći, uvesti. Nagrada će to od Allaha biti, a u Allaha je nagrada najljepša. Neka te nikako ne obmanjuje to što oni koji ne vjeruju po raznim zemljama putuju. Kratko uživanje, a poslije džehennem će biti mjesto gdje će boraviti, a užasno je to prebivalište. A one koji se gospodara svoga boje čekaju džennetske bašče, kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno ostati. Takav će biti Allahov doček. A ono što ima u Allaha, bolje je za one koji budu dobri. Ima i sljedbenika knjige koji vjeruju u Allaha i u ono što se objavljuje vama i u ono što je objavljeno njima. Ponizni su prema Allahu. Ne zamjenjuju Allahove riječi za nešto što malo vrijedi. Oni će nagradu od gospodara njihova dobiti. Allah će zaista brzo račune svidjeti. O vjernici, budite strpljivi i izdržljivi. Na granicama bdijte i Allaha se bojte, da biste postigli ono što želite.